Dobre vijesti iz rodilišta Slavonskobrodske opće bolnice. U prošloj godini imamo više rođene djece nego u 2019. U godinu smo završili sa 985 porođaja, što u principu za 40 porođaja više nego prošle godine. Imali smo 12 puta blizance, tako da je praktički naša županija, odnosno obogatili smo naš kraj za 995 djece. To je 51 beba više nego godinu prije, kaže dr. Vlajnić, i pripisuje to između ostalog i određenom povratku ljudi u Slavonski Brod. Dio naših Brođana se vratio prema rodnom gradu u momentu kad je bio potres u Zagrebu, a kažem, obzirom na ovo sve skupa što se događalo, valjda je taj dio ljudi koji je fluktuirao širom Hrvatske ipak ostao ovdje. Nadam se da će to sada biti trend, da će se nastaviti povećavati broj poroda, da ćemo se vratiti na nekakve brojke koje su priličite, ja bih rekao, za naš kraj. A te brojke nekoć su, sjeća se dr. Vlajnić, bile dvostruko veće u brodskom rodilištu. Ovo rodilište pamtilo je 2500 poroda davnih vremena, situacija je jednaka u cijeloj Hrvatskoj, dio ljudi se iseljavao vezano za domovinski rat i posljed domovinskog rata, dio kasnije zbog ekonomske situacije. Odlazili su nam obitelji sa djecom, znači oni koji su trebali stvari biti temelji i budućnost našeg zavičaja, su odlazili sa cijelim obiteljima, tako da smo to i debelo osjetili. Rodilište opće bolnice u Slavonskom Brodu iz godine u godinu sve je naprednije. Pacijenti dolaze bez straha da imamo sve ono što mogu pružiti druga rodilišta u Hrvatskoj, znači obezboliti porod, dati mogućnost pratnje na porođaju unatoč ovoj situaciji kakva je, se kažem, sa koronom. Ako zadovoljimo minimalno te epidemiološke preduvjete, mi u stanju smo to i dalje raditi. I upravo u tim uvjetima liječnicima i medicinskom osoblju pravi je izazov raditi kako u rodilištu, tako i na bolničkom odjelu ginekologije. Specifično toliko što smo imali kao jedna bolnica, recimo nekako subregionalno značaj, imali smo 19 porođaja pozitivnih pacijentica, gdje su normalno trebali poduzeti sve mjere da se ne zarazi osoblje, da se ta bolest ne raširi na druge pacijentice. Imali smo 40 pacijentica koje su u trudnoći bile hospitalizirane kod nas zbog COVID-19 infekcije, a dio naših pacijentica je prebolio tijekom trudnoće tu bolest. Evo, zanimljivo se da je samo jedno novorođenče bilo treći dan pozitivno po porođaju. Veći broj novorođene djece na području Slavonskog Broda i bliže okolice prati i veći broj upisanih u maticu rođenih. 2020. godine u matičnom uredu Slavonski Brod upisano je 1354 djece sa matičnim područjima, to je Bebrina, Klakar i Pocrkavlje. U godini 2019. upisano je 1341 beba, odnosno osoba, znači da je u ovoj prošloj godini upisano 13 osoba više. Od 2001. godine prirodni prirast stanovništva na području Slavonskog Broda je negativan, dakle gotovo 20 godina zaredom više je umrlih nego rođenih. Što se tiče umrlih, u 2020. godini sa matičnim područjima u maticu umrlih u matičnom uredu Slavonski Brod upisano je 1216 osoba, 2019. upisano je 1188, znači ove godine, odnosno prošle godine je upisano 28 osoba više u maticu umrlih. Nije ohrabrujući podatak i da je manje sklopljenih brakova, a poražavajuća je i nacionalna statistika koja potvrđuje sve veći broj razvoda. 2020. godine upisano u maticu vjenčanih 418 osoba, 2019. 550. Kao razlog, ja pretpostavljam, mislim, mi smo tako donijeli neki zaključak da je to, ljudi su prijavljivali vjenčanja, pa onda zbog korone i ovih mjera ljudi su odustajali. Svi su ovi podaci realan prikaz stanja u kakvom smo se kao društvo u cjelini našli u 2020. i svakako potiču na razmišljanje o potezima za nove pozitivne trendove.